Lijepi pozdrav. I dalje čitamo 5 jezika ljubavi za samce. Ja sam Gordana, posrednik u upoznavanju i dating coach. Želja mi je približiti vam ovo štivo. Voljela bi da dopre do što većeg broja ljudi jer će vam služiti. Koliko god banalno ovo zvučalo, molim vas obratite pažnju, slušajte dok radite nešto i što nije prebučno da možete lijepo čuti i pratiti ili jednostavno dok imate trenutke opuštanja uz neki napitak, kavicu, promislite o ovome. Dakle, pokloni. I još da napomenem da je tiskano na srpsko-hrvatskom, dobila sam na poklon iz Srbije. Hvala puno jednoj dragoj J koja mi je ovo poslala. Ja ću malo prevoditi, ali vjerojatno ću zaboraviti pa će ovo ispasti svakako, ali sigurna sam da ćete svi razumjeti. Dakle, ovako kaže Gary Chapman. Pre nekog vremena posjetio sam udovicu koja se nedavno bila preselila u dom za stare i nemoćne. U toku razgovora upitao sam je kako joj je u novom okruženju. Malo je skučeno, rekla ona. Morala sam da se otarasim najvećeg dijela svog namještaja. Djeca nisu željela da ponesem svoju stolicu za ljuljanje, dodala je, pokazujući stolicu u uglu. Ali Marvin mi je to dao. Prosto nisam mogla da se rastanem od nje. Jel Marvin volio poklanjati stvari, pitao sam. Ne baš, odgovorila je. Zapravo je to jedan od malobrojnih njegovih poklona koji se sjećam. Kad nam se rodilo prvo dijete, on mi je kupio tu stolicu za ljuljanje. Bila sam pomenula kako bi bilo lijepo da imam stolicu za ljuljanje kad dojim bebu, ali sam se iznenadila kad se on nedjelju dana kasnije pojavio sa takvom stolicom. Obje naše bebe dojila sam sjedeći u njoj. Sad mi se, zahvaljujući stolici, čini kao da su Marvin i djeca i dalje sa mnom. Drago mi je da ste zadržali tu stolicu, rekao sam. Nadam se da ćete uvijek imati u sebe. Kasnije, kad sam odlazio, bacio sam pogled na stolicu za ljuljanje i bio svjestan da gledam poklon koji je iskazivao ljubav preko 50 godina. Poklon koji je nadživio darovatelja. Poklon je opipljivi predmet koji govori mislio ili mislila sam na tebe. Želio ili željela sam da imaš ovo. Obrazovao sam se za antropologa, istraživača raznih kultura. Antropolozi još nikad nisu otkrili neku kulturu gdje davanje poklona nije izraz ljubavi. Poklanjanje je jedan od osnovnih univerzalnih jezika ljubavi. Neki pokloni traju samo nekoliko sati. Mnoge majke se sjećaju takvog poklona. Maslačka ubranuk u dvorištu koji su dale svom djetetu. Poklon je brzo nestao, ali je sjećanje trajalo godinama. Drugi pokloni, poput one stolice za ljuljanje, opstaju do kraja života. Važan je ne samo poklon, već emocionalna ljubav koju taj poklon izražava. Pravi poklon je svaki znak, veliki ili mali, koji govori o toj emocionalnoj ljubavi. Kada poklon nije poklon? Poklon u suštini nije plaćanje za učinjene usluge. Kad partner s kojim se zabavljamo kaže daću ti bilo što ako hoćeš, on time ne izražava ljubav. On se jednostavno dogovara. Poklon se daje bez uslova, inače prestaje biti poklon. Poklon nije poklon kad se daje da bi se izgladila svađa. Neki misle da će davanje poklona poništiti grube riječi koje su izgovorili. Nekim sinovima očevi ovako savjetuju. Kad si nešto zgriješio, uvijek joj donesi cvijeće. Svaka žena voli cvijeće. Međutim, poslije nekog vremena djevojke koje dobijaju ovakvo cvijeće po pravilu samo žele da ga bace momku u lice. Poklon je poklon samo kad se daje kao iskreni izraz ljubavi, a ne kao pokušaj da se pokriju učinjene greške. Pokloni su vidljivi znaci ljubavi. Na većini vjenčanja mlada i mladoženja daju i primaju prstenje. Osoba koja izvodi ovu ceremoniju kaže: ove burme su spoljni i vidljivi znaci unutrašnje i duhovne veze koja ujedinjuje vaša dva srca u ljubavi koje nema kraja.
U prvobitnoj knjizi 5 jezika ljubavi pomenuo sam značaj tih riječi koje se odnose na prstenje. To nije samo prazna retorika, to je pretvaranje u riječi jedne važne istine. Simboli imaju emocionalnu vrijednost. Možda se to može bolje grafički predstaviti pri kraju jednog braka koji se raspada. Kad muž ili žena prestanu nositi burme, odnosno prstenje, to je vidljivi znak da je brak u ozbiljnoj krizi. Jedan muž je rekao ovako: kad je na mene bacila svoje vjenčano prstenje i ljutito izašla iz kuće, zalupivši vrata za sobom, znao sam da je naš brak u velikom problemu. Nisam 2 dana podigao to njeno prstenje sa poda. Kad sam to na kraju učinio, nekontrolirano sam zaplakao. Prstenje je bilo simbol nečega što je trebalo biti, ali sad kad je bilo u njegovoj ruci, a ne na njegovom prstu, to je bio vidljivi podsjetnik da se brak raspada. To usamljeno prstenje probudilo je duboke emocije kod muža. Mnogi razvedeni ljudi mogu se poistovjetiti s njima. Poklon može biti svih veličina, oblika, boja ili cijena. On se može kupiti, pronaći ili napraviti. Za osobu čiji je primarni jezik ljubavi, primanje poklona, njihova vrijednost nije stvarno važna. Ako vam sredstva dopuštaju, možete kupiti divnu čestitku. Ako ne, možete jedno napraviti. Samo iz otpadaka na poslu izvadite bačeni papir, savite ga na pola, izrežite srce na kome ćete napisati volim te i potpisati se. Pokloni ne moraju biti skupi da bi imali neko značenje. Ali što ćemo s osobom koja kaže ja ne dajem poklone? Ni sam nisam dobio puno poklona dok sam odrastao. Nikad nisam naučio izabrati pravi poklon. To meni nije urođeno. Čestitam, upravo ste otkrili kako zavoljeti ljude. Ljubav zahtjeva trud. Ona često traži da se nauči jezik koji nikad niste govorili. Srećom, davanje poklona je jedan od jezika ljubavi koji se najlakše uči. Gdje početi? Slušajte pažljivo ljude do kojih vam je stalo. Saznajte tako što interesira njih ili njihovu djecu. Neki ljudi su kolekcionari, skupljaju suvenire, gramofonske ploče, šalice za čaj na putovanjima. Pre izvjesnog vremena upoznao sam gospođu koja je sakupila preko 1000 šejkera za sol i biber. Većinu je dobila od prijatelja koji su znali za to njeno interesovanje. Kyle je imao kolegicu koja je bila samohrana majka. Jednog dana čuo je da njen 12-godišnji sin sakuplja sličice sa bejzbol igračima. Tražio je od nje da sazna koje bi sličice on želio imati. Kyle je bio na službenom putu i otkrio jednu prodavaonicu sličica u blizini svog hotela. Za 5 minuta pronašao je sličicu sa spiska. Pošto je dao kolegici da odnese sinu, rekao je: pomislili biste da sam je upravo dao $1.000.000. Za pažljivo slušanje potrebno je vrijeme i namjera. Za većinu nas to također zahtjeva pravljenje spiska poželjnih stvari. U protivnom bismo ih zaboravili prije no što nađemo prigodan poklon. Nicole se mučila pronaći odgovarajući poklon za tatu prije nego dođe dan očeva. Jedan prijatelj ju je pitao koje interesovanje dijeli s ocem. Oboje volimo glazbu. On uvijek želi čuti koje pjesme sluša. Nicole je odlučila tati napraviti kompilaciju pjesama koje ona voli. Priložila je odgovarajući spisak i koliko je svaka od tih pjesama znači. Kad je tata dobio taj disk, rekao je da ga sluša u autu svakog dana vozeći se na posao i da voli svaku pjesmu. Sada mu Nicole za svaki dan očeva poklavlja novu kompilaciju. On to prosto obožava. Tako je zavirio u Nicolin svijet, a glazba je nešto u čemu mogu zajedno uživati. Ljudi govore o onom što ih zanima ili što im treba. Ako počnemo slušati pažljivo, dobit ćemo niz ideja za prikladne poklone ljudima do kojih nam je stalo. Kada sa nekim izlazite, morate također paziti kako ta osoba reagira na poklone. Zbog njihove cijene ili značenja, neki pokloni možda neće biti rado prihvaćeni od strane osobe koju volite.
Na skupu samaca u planinama Sjeverne Karoline prišao mi je Josh poslije predavanja o 5 jezika ljubavi s pitanjem. Ja vjerujem u svih 5 jezika ljubavi, ali što će biti ako pokušate govoriti nekim od njih, a osoba s kojom se zabavljate to ne želi? Možeš li mi dati neki primjer? Pa izlazim s djevojkom 3 mjeseca. Ona me stvarno uzbuđuje. Samantha je najdivnija osoba koju sam ikad sreo. Želio sam pokazati koliko mi je stalo do nje, te sam je kupio jedan stvarno skup poklon. Ali kad sam joj ga dao, ona je rekla, ne mogu ga primiti, Josh. Žao mi je, ali zaista mislim da nije u redu. Osjećao sam se užasno, kazao je Josh. Dok sam ga slušao, znao sam zašto je ona odbila poklon. Ali nisam bio siguran da je Josh spreman to čuti. No bio je, pa sam nastavio. Dobro, evo što ja nagađam. Mislim da vas dvoje imate različita shvaćanja o tome na kom je trenutnom nivou vaša veza. Očigledno je da je ona najdivnija djevojka koju si ikada upoznao. Činjenica da bi joj kupio tako skup poklon govori o tome koliko su duboka tvoje osjećanja prema njoj. Josh je kimnuo glavom u znak slaganja. Zato sam išao dalje. Problem je u tome što Samantha drugačije gleda na vašu vezu. Ona je očigledno zainteresirana za nju ili ne bi izlazila s tobom, ali nije toliko duboko u njoj kao ti. Po njenom mišljenju prerano je u vezi dobivati takve skupe poklone. Ona ne želi da ti stegneš pogrešan dojam, ali ne osjeća da je vaša veza dostigla onaj nivo gdje bi ona sa zadovoljstvom primila takav poklon kao izraz tvoje ljubavi. Zato to moraš prihvatiti i poštovati njene želje. Josh je malo zastao, a onda rekao, u pravu ste. Ja to ne želim čuti, ali mislim da ste u pravu. Mnoge je volim i želio sam učiniti nešto stvarno lijepo za nju. No pretpostavljam da moram još čekati i nadam se da će i ona mene zavoljeti onoliko koliko ja volim nju. Ja sam kimnuo glavom i rekao, za 6 mjeseci, kad se približi Božić, možeš ispitati stvari prije nego kupiš poklon. Mogao bi reći nešto poput, htio bih za tebe učiniti nešto stvarno lijepo za praznik, ali ne želim te iznenaditi. Da li bi primila naziv poklona, tu dodaj naziv poklona, jel? Koji god da je poklon u pitanju, kao izraz moje ljubavi prema tebi. Bez ikakvih obaveza, samo hoću da znaš koliko te volim. Ako ona potvrdi, značiš da je vaša veza sazrela. Ako pak odbije, onda vam je veza u problemu. Uradit ću tako, rekao je. I nadam se da će ga ona tada primiti. Josh je naučio važnu lekciju. Ne možeš nekoga natjerati da primi znak ljubavi. Možeš mu ga samo ponuditi. Ako ne bude prihvaćen, moraš poštovati odluku te osobe. Ako želite postati uspješni u davanju poklona, možda ćete morati promijeniti svoj odnos prema novcu. Svatko od nas ima svoju percepciju svrhe novca i različite osjećanja u vezi s njegovim trošenjem. Ako ste skloni trošenju, dobro ćete se osjećati dok trošite. Ako ste pak skloni štednji i ulaganju, osjećat ćete se dobro ako štedite ili mudro ulažete. Uzmimo da ste štedljivi. Većina osjećanja protivit će se ideji trošenja novca kao znaka ljubavi. Ja ne kupujem stvari za sebe, zašto bi kupovao drugoma? Ali s takvim stavom ne vidite istinu. Vi sebi kupujete stvari. Štedeći i ulažući novac, vi kupujete samopouzdanje i emocionalnu sigurnost. Vi svoje emocionalne potrebe zadovoljavate onako kako postupate s novcem. Ako otkrijete da neko do koga vam je stalo ima primanje poklona kao primarni jezik ljubavi, možda ćete shvatiti da su kupovina i davanje poklona njoj ili njemu najbolja investicija koju možete napraviti. Vi ulažete u vašu vezu i punjenje emocionalnog rezervoara ljubavi druge osobe.
Zapamtite, svrha poklona je da prenese poruku. Volim te. Nadam se da će ti ovaj poklon uljepšati život. Vrlo je važno da to pamte samohrani roditelji, u stvari svi roditelji. Poklone nikad ne treba davati samo zato što neko dijete ili tineđer to traži. Pitanje treba glasiti: da li je ovaj poklon za dobrobit mog tineđera? Ako je odgovor negativan, onda roditelj ne može svjesno dati takav poklon. Na primjer, uzmemo raširenu praksu u Americi da mnogi imućni roditelji poklanjaju auto svom 16-godišnjem djetetu. Ne tvrdim da je to uvijek loše za svaku porodicu. Samo hoću reći da se roditelji trebaju zapitati da li je auto dobar poklon za mog tineđera. Odgovarajući na to pitanje, roditelji moraju uzeti u obzir nekoliko faktora. Jedan je nivo zrelosti i osjećaj odgovornosti samog djeteta. Samo zato što im to zakon dozvoljava, ne znači da je svako emocionalno spreman za auto u svojoj 16. godini. Neki tineđeri nisu pokazali dovoljno odgovornosti u drugim oblastima, čime bi zaslužili dobiti auto. Dok se obraćam samohranim roditeljima, dozvolite mi da kažem nekoliko riječi ostalima, obično očevima. Očevi, oprostite, koji pokušavaju nadomjestiti svoje propuste obasipajući svoju djecu nepotrebnim poklonima. Postoji jedan poklon koji nijednom tineđeru nije neophodan. Ja ga zovem lažnim poklonom, falsifikatom. To je poklon, a često i više njih, predviđen da zauzme mjesto prave ljubavi. Takve poklone obično daju prezaposleni i odsutni roditelji koji su previše zauzeti da bi našli malo vremena kako bi govorili afirmativno, kao i ostalim jezicima ljubavi, kvalitetnim vremenom, pružanjem usluga i fizičkim dodirom. Zato pokušavaju taj manjak nadoknaditi dajući tineđeru razne poklone. Jedna samohrana majka mi se povjerila: svaki put kad moja 16-godišnja kćer ode u posjet ocu, kući se vraća s koferom punim poklona. On nije voljan pomoći oko računa za njezinog zubara, ljekara, ali uvijek ima novca za poklone. On je rijetko zove telefonom i samo ljeti provodi 2 nedjelje sa njom. Nekako se od poklona očekuje da sve stvari dovedu u red. Ova vrsta poklanjanja od strane neangažiranih roditelja postala je uobičajena. Tineđer po pravilu dobiva poklone, zahvaljuje se na njima i vraća kući praznog rezervoara ljubavi. Kad se pokloni daju umjesto prave ljubavi, tineđer uviđa kakav su oni prazan falsifikat. Za neke ljude je primarni jezik dobivanje poklona. Pokloni čine da se oni osjećaju duboko voljenima. Amanda, koja je sa Benom izlazila 9 mjeseci, bila je vrlo otvorena kad mu je rekla: želim da znaš kako su mi rođendan i značajni praznici posebno važni. Sjećam se da sam 2 dana plakala kad je moj otac zaboravio na moj 16. rođendan. Znala sam da nije volio moju majku, zato je i otišao. Ali za taj rođendan sam ustanovila da on ne voli ni mene. Ako ju je Ben slušao, upravo je otkrio da su pokloni Amandin primarni jezik ljubavi. Ako želi da se ona osjeti voljenom, on neće samo pamtiti rođendane i ostale praznike, već će joj davati poklone i u vreli augustski dan, znači 8. mjesec, i u vreli 8. mjesec i u prohladno januarsko popodne, uvijek bez nekog posebnog razloga, samo da bi izrazio svoju ljubav. Takvi pokloni, bez obaveza, najviše vrijede i imaju najveći utjecaj. Jedan samohrani otac koji podiže kamenčić sa staze dok sa svojim 10-godišnjim sinom planinari po gorama i daje mu ga, mogao bi ga naći u njegovoj fioci, u njegovoj ladici, kad sinu bude 23 godine, ako je primanje poklona primarni jezik ljubavi njegovog sina. Taj poklon je govorio: tata je mislio na mene. Svaki put kad bi ga pogledao, on je mislio na svog oca i osjećao njegovu ljubav. Pokloni ne moraju biti skupi, na kraju krajeva važna je sama pomisao. Ali podsjećam vas, nije važna ta pomisao u vašoj glavi, već poklon koji je došao od te pomisli i koji je znak ljubavi.
Chris se zabavljao sa Bridget oko 6 mjeseci kad je zakazao posjetu kod mene. Bio je vrlo otvoren u pogledu razloga te posjete. Bridget i ja izlazimo 6 mjeseci i sve se odlično razvija. Ja je mnogo volim, ali postoji jedna stvar koja me muči. Ona u svojoj spavačoj sobi ima barem 50 medvjedića. Polovina njih je na krevetu. Ona spava s njima. Mogao bih to razumjeti da je 6 godina, ali ona ima 26. Čak je većini dala imena, pa izgleda kao da su joj oni djeca. To mi je čudno i ne znam kako će se stvari odvijati ako se ikad vjenčamo. Ja baš nisam za spavanje sa plišanim medama. Zato bih želio znati da li ja tu nešto ne razumijem ili je to normalno ponašanje jedne 26-godišnje djevojke. Ja sam na to rekao, ako pod normalnim misliš da li sve 26-godišnje neudate žene spavaju u sobi punoj plišanih medvjedića, odgovor je negativan. Krise, bitno je ne šta djevojka ima u svojoj spavačoj sobi, već kakav emocionalni značaj imaju te stvari. Vidio sam kako se Chrisove oči začuđeno šire. Onda je to ozbiljnije nego što sam mislio, izustio je. Ne nužno, odgovorio sam. Dozvoli da ti postavim nekoliko pitanja. Pomenuo si da je Bridget većini medvjedića dala imena. Da li znaš odakle potiču ti medvjedići? Većina su pokloni, odgovorio je. Ona čak zna ko joj je poklonio svakog od njih i kada. Izgleda da su joj roditelji za svaki rođendan poklanjali medu. Ostali su od porodice i prijatelja kao i bivših momaka. Nisam baš siguran što misliti o tome. Ja mislim da znam o čemu je riječ, nastavio sam. Čini mi se da su pokloni Bridgetin primarni jezik ljubavi. Poklon joj mnogo znače. Što misliš? Koji je tvoj primarni jezik ljubavi? Što najviše čini da se osjećaš voljenim? Afirmativne riječi, brzo je odgovorio. Možda zato i volim Bridget toliko. Ona mi uvijek upućuje samo lijepe riječi. To ima smisla, rekao sam. Sad bih rekao da su pokloni Bridgetin primarni jezik ljubavi. Zato ona pamti koji je dao svakog medvjedića. Zato im je i dala imena. Zato ih i drži u svojoj spavačoj sobi. Svaki medo joj govori ja te volim. Da, ali ona dva od bivših momaka treba da odu, zar ne? Mislim, ne želim, ako se s njom zabavljam, znati da dva bivša govore volim te svake noći. Također. Ja sam se nasmijao, ali sam vidio da Kristo ozbiljno misli. Da, složio sam se. Ako tvoja veza s Bridget potraje, doći će vrijeme da ta dva medvjedića nađu sebi drugi dom. Ali ako i dalje budeš sa Bridget, treba i ti da zavoliš te medvjediće. Inzistirati da ih se oslobodi značilo bi da inzistiraš da ona odbaci ljubav svoje porodice. Ti valjda ni ne želiš oženiti djevojku koja se okrenula protiv svojih rođaka, svoje obitelji. Chris je klimnuo glavom kao da to razumije, a ja sam nastavio. Vidiš, Chrise, nisu medvjedići ti za koje je ona vezana. To je zapravo ljubav iza tih medvjedića. Ja nikad nisam baš bio neko ko poklanja stvari, priznaje Chris. Pokloni mi nisu naročito važni. Onda će biti potrebno vrijeme i trud da naučiš govoriti tim jezikom ljubavi. Dodao sam. Ali je to neophodno ako želiš da veza sa Bridget napreduje. Svi mi prosto procvjetamo kad se osjetimo voljenim, a venemo ako to nije slučaj. Razlog zašto je Bridget toliko pozitivna i voli život jeste što se osjeća voljenom od ljudi koji su joj važni u životu. Ti sigurno ne želiš to da umanjiš, već naprotiv da i sam tome doprineseš. Bit ću ja najveći ljubitelj plišanih meda koga ste ikad vidjeli, obećao je, odlazeći s osmijehom na licu. 2 mjeseca kasnije upoznao sam Bridget na praznik 4. jula. Chris mi je predstavio, a ona je rekla: želim da vam zahvalim na vremenu koje ste posvetili Chrisu.
On mi ispričao što ste mu govorili i to mi je bilo vrlo prihvatljivo. Još nikad nisam razmišljala na taj način. Nisam shvatila da je moj primarni jezik ljubavi primanje poklona, ali to je zaista točno. Usput, dodala je pruživši ruku, ovo je prsten prijateljstva koji mi je Chris dao prošle nedjelje. Au, uzviknuo sam, Chris brzo uči. Ne znam koliko sam brz, odvrati Chris, ali znam da volim Bridget i da želim da se ona osjeti voljenom. Odlazeći, Chris se osvrnuo i podigavši uvis 2 prsta rekao: 2 medvjedića su otišla. Ja sam se nasmiješio i klimnuo glavom u znak odobravanja. Bridget je čula što je on rekao, zastala i okrenuvši se prema meni doviknula: dala sam ih vojski spasa. Možda će se netko drugi osjetiti voljenim kad ih dobije. Ja sam ih pozdravio dignutim palcem dok su se udaljavali. Chris i Bridget ilustriraju konflikte tokom zabavljanja parova kad neki ne razumiju jezike ljubavi. Chrisu je jednostavno bilo čudno da 26-godišnja žena ima spavaću sobu ispunjenu plišanim medvjedićima. To mu nije izgledalo normalno. Međutim, kad je shvatio da je primanje poklona jedan od 5 primarnih jezika ljubavi i da su ti medvjedići pokloni od značajnih ljudi u njenom životu, to je dobilo svoj smisao. Molim vas, nemojte protumačiti kako ja ovdje pišem da treba govoriti samo primarni jezik ljubavi, ljudi do kojih vam je stalo. Ljubav se može izražavati i primati na svih 5 jezika. Međutim, ako ne govorite nečiji primarni jezik ljubavi, ta osoba neće osjetiti da je voljena, čak i ako vi možda govorite sva preostala 4. Kad tečno progovorite njenim ili njegovim primarnim jezikom ljubavi, onda možete tu i tamo koristiti i ostala 4. I to će biti kao glazura na torti. Za razmišljanje. Pitanja. U kojoj mjeri su jezik ljubavi kroz davanje poklona govorili vaši roditelji vama i jedan drugome? Koliko često dajete poklone onima koje volite i do kojih vam je stalo? Koji je posljednji poklon koji ste dali i kome ste ga dali? Da li vam je jezik ljubavi kroz davanje poklona težak ili vam dolazi sam od sebe? Zašto je tako? Dok razgovarate s ljudima, da li pažljivo slušate, ne biste li dobili ideje za poklone? Da li bi vam pravljanje spiska u dnevniku, u bilježnici bilo od pomoći? Ako uživate u dobivanju poklona, od koga biste najviše voljeli dobiti poklon? Bi li bilo prikladno da vi upravo toj osobi date neki poklon ove nedjelje? Ovime završava moj današnji poklon za vas. Vjerujem da vam je značilo, da će vam služiti. Vjerujem da vam nije pravilo problema to što čitam izdanje tiskano u Srbiji. Čitala sam kako sam se snalazila, vjerujem da imate razumijevanja, da vam nije smetalo. Želim vam puno ljubavne sreće, a sreća prati hrabre, a hrabri ništa ne prepuštaju slučaju, nego se za sve dobro pripremaju. Pa ukoliko ste sada single ili ako se osjećate sami i želite nešto promijeniti u svojim odnosima, vjerujem da će vam ovaj moj mali doprinos puno značiti kako bi savladali 5 jezika ljubavi, pronašli svog i lakše otkrivali jezike ljubavi ljudi do kojih vam je stalo i koje ćete tek susresti. Lijepi pozdrav, do sljedećeg čitanja.